Dobar vam dan, poštovani gledatelji u podnevnim vijestima TV1. Novi slučaj utapanja. 20-godišnji mladić inicijala IF iz Papraće se utopio u rijeci Drinjači kod Zvornika. Mladić se utopio tijekom plivanja. Njegovo beživotno tijelo pronašli su ostali prisutni kupači na Drinjači i izvadili ga iz vode. Dežurni liječnik Medicinskog centra Zvornik utvrdio je da je do utapanja najvjerojatnije došlo zbog srčanog udara. Određene količine opojne droge i nelegalnog naoružanja pronađeno je jutros u opsežnoj akciji kodnog naziva Igman, koja se provodi na širem području kantona Sarajevo s ciljem suzbijanja neovlaštene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. U tijeku je pretres na 14 lokacija, a na 12 osoba će biti provedena kriminalistička obrada. Akciju provode pripadnici Federalne uprave policije. Svečanost povodom inauguracije predsjednika Srbije Tomislava Nikolića biće održana danas u zgradi predsjedništva Srbije u Beogradu. Među zvanicama iz Srbije i svijeta neće biti lidera zemalja regije. Osim predsjednika Crne Gore Filipa Vujanovića, u Beogradu će biti Milorad Dodik, predsjednik BH entiteta Republike Srpske, dok je predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović odbio dolazak na inauguraciju, baš kao i njegove kolege, predsjednici Hrvatske i Slovenije Ivo Josipović i Danilo Turk. Na inauguraciji će biti prisutan komesar za proširenje Europske unije Štefan File, koji će prethodno imati bilateralni susret sa predsjednikom Srbije. A u Bosni i Hercegovini još uvijek aktualna priča oko izbacivanja SDA iz vlasti. Iako su ministri SDA iz kantonalnih vlada već razriješeni dužnosti, SDA nema namjeru nakon 20 godina izaći iz vlasti na državnoj razini. Predsjednik SDA Sulejman Tihić najavio je da će pokrenuti sudske sporove zbog razriješenja dužnosti njegovih ministara. Prema mišljenju Tihića, tri su glavna razloga izbacivanja SDA iz vlasti. Prikrivanje i sprječavanje institucionalne borbe protiv organizovanog kriminala. Uvođenje policijske države koja bi služila za obračun sa političkim neistomišljenicima. Izbacivanje iz vlasti legitimnih predstavnika bošnjačkog naroda. Koalicija dvije najjače bosanske stranke već davno se raspala, ali svađe između dvojice lidera još uvijek traju. Dok jedni tvrde da će izbaciti druge iz vlasti, drugi odgovaraju da otići neće. I tako već neko vrijeme. Bojimo se da sada, kad se SDP našao u ćorsokaku, kad vidi da ne može ustavnim, zakonskim putem, kako oni kažu, izbaciti SDA iz vlasti, da ne krene u neke kompromise koje mogu koštati državu Bosnu i Hercegovinu. Sada bi, čini se, bilo lako doći do kompromisnih rješenja. Sada, kada je cijela ova priča u političkom smislu već koštala državu. Lider SDP-a Zlatko Lagumđija potpisao je sporazum sa liderom SBB-a Fahrudinom Radončićem. Odmah poslije, ministri SDA smijenjeni su iz kantonalnih vlada. Ovo što je u kantonima urađeno, to je urađeno čak i mimo zakona i mimo poslovnika. I mi ćemo vezano za to voditi određene sporove, sudske postupke, kako bi dokazali da su ta razrješenja bila suprotna zakonu. Zlatko Lagumđija tvrdi da SDA neglasanjem za budžet ruši državu. S druge strane, Sulejman Tihić tvrdi da Lagumđija neodgovornim i nerazumnim potezima Bosnu i Hercegovinu uvodi u krizu. Ipak, vlast na državnom nivou neće se mijenjati bez rekonstrukcije federalne vlade, a čini se da do toga neće doći. Bivši predsjednik RS-a i ratni zločinac Radovan Karadžić zatražit će pred Haškim tribunalom da bude oslobođen optužbi za genocid i druge zločine tijekom rata u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Karadžić će podnijeti zahtjev u skladu sa pravilom koje daje mogućnost svakom optuženom da nakon iznošenja dokaza tužiteljstva iznese svoje argumente zašto bi ta optužnica trebala da padne. Tužiteljstvo će na taj zahtjev odgovoriti za 2 dana. A članice udruženja Žene Srebrenice danas će organizirati prosvjednu šetnju u Tuzli kako bi po ko zna koji put poslale poruku da je kažnjavanje odgovornih za genocid počinjen u Srebrenici uvjet za pravdu i suživot u Bosni i Hercegovini i regiji. Upozorit će na činjenicu da ni nakon 17 godina od genocida u Srebrenici nije završen proces traženja nestalih, nisu završene ekshumacije iz primarnih i sekundarnih grobnica, te nisu identificirani svi posmrtni ostaci ubijenih Srebreničana. Mjesec dana do obilježavanja 17. godišnjice genocida u Srebrenici, poruka Žena Srebrenice je istina nama, a kazna zločincima. A prosvjeduju i Banja Lučani već 13 dana ispred parka u centru grada zbog uzurpacije javnog prostora koji je dat na korištenje privatniku. Riječ je o izgradnji poslovnog kompleksa na mjestu Picinog parka.
Rijetke gradske zelene površine, parkovi i spomenici pretvaraju se u gradilišta. Pitanje je zbog potrebe, estetike ili pak zbog osobnog ili financijskog interesa. U slučaju Picinog parka glavni akteri su investitor projekta banjalučka firma Grand Trade, izvođač radova sarajevska firma Butmir i još nekoliko njih. Građevinska firma Butmir iz Sarajeva vlasništvo je Huseina Seje Hasibovića, građevinca poznatog iz zataškanog slučaja Reket, u kojem su on i vrh SDP-a na čelu s potpredsjednikom Damirom Hadžićem i predsjednikom Zlatkom Lagumđijom bili osumnjičeni za traženje više od 2 miliona teškog mita od tada direktora ASA grupacije Nihada Imamovića. Mito je traženo za izmjene regulacionih planova kako bi Imamović dobio dozvolu za izgradnju poslovnog objekta. Podsjećamo na audio snimak u kojem Hasibović Imamoviću traži novac i objašnjava gdje, kada, kako i kome ga treba donijeti. Nas nema, dođeš ovdje i dešavalo se na Bošnjačkom, dođe strašno, šef će doći strašno, uzeti strašno do čega. Tamo će te dočekat šef, ko je šef? Nije Adel Zulfkar, paš sigurno jer je mrtav. Dakle, Lagumđija. Sutra da zakazujemo onaj gradsko vijeće, jer ne postoji neko ko bi mogao sad kući, tako ti kažem. Nema ono, sad završio si kod Amira, pa te gore čeka Alija, ne završio si do dalje, pa te čeka Željko, nema. Ovo je sve prebačeno na Amira i sve završavaš samo sa Amirom. Očita povezanost Hasibovića, Lagumđije i Damira Hadžića slučajno ili ne mogla bi biti odgovor na činjenicu da firma iz Sarajeva obavlja poslove u Banjoj Luci, što je uistinu rijedak slučaj. Ne treba to čuditi jer je Dodik preko Lagumđije već kompanijama iz Srbije srijedio nekoliko više nego unosnih poslova u federaciji. Najbolji primjer za to je transfer električne energije između dvije elektroprivrede u vlasništvu federacije, a preko srbijanskog Rudnapa u vlasništvu Vojina Lazarevića, inače Dodikovog bliskog prijatelja. No to nije jedini primjer. Ne treba zaboraviti i da je izradu zatvorenog sistema naplate putarine u federaciji dobio Beogradski institut Mihajlo Pupin zajedno sa sarajevskom firmom BS Telekom, poznatijom iz afere u BH Telekomu. Poznato je da su BS-u, SDP-ovi kadrovi u Telekomu, namještali tendere. Na svjesno prikrivanje činjenica od Banja Lučke i administracije Republike Srpske, što je direktno kršenje zakona, upozorili su iz Transparency Internationala. Ističu da takvo ponašanje, uz neke od ranije javnosti poznate činjenice, otvara sumnju da se u slučaju Picinog parka radi o korupciji velikih razmjera. A prosvjedi su, čini se, postali jedini način traženja vlastitih prava u našoj zemlji. Na taj način prava su potražili i radnici Laste Čapljina. Jutro su održali polusatni štrajk upozorenja zbog kašnjenja plaća, neisplate regresa za ovu godinu. Ukoliko se ne ispune njihovi zahtjevi, sindikat će započeti proceduru najave generalnog štrajka. Mi radimo i roba se dobro prodaje, a plaće kasne skoro 3 mjeseca, kazali su iz sindikata. Nakon najave štrajka upozorenja još uvijek niko iz rukovodstva firme nije ih kontaktirao. Prelazimo na vijesti iz svijeta. Socijalistička stranka predsjednika François Hollande i njeni saveznici osvojili su prema prvim neslužbenim rezultatima prvog kruga parlamentarnih izbora 46% glasova birača i time ostvarili značajnu prednost nad najvećim rivalom desnim UMP-om, koji je prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova osvojio 34% glasova. Ukoliko osvoji većinu u parlamentu, a to je sada već vrlo izvjesno, neće imati većih problema u izglasavanju reformi koje je najavio predsjednik Hollande. Agencija TNS, Sofr, Ipsos i Opinion Way slažu se da će socijalisti i njihovi najveći saveznici, Zelena stranka, osvojiti najmanje 283, a najviše 347 zastupničkih mjesta u parlamentu. Njihovi potencijalni saveznici, Lijeva fronta, osvojila je između 13 i 20 mjesta, što znači da će socijalisti, ukoliko udruže snage s krajnjom ljevicom, imati apsolutnu većinu u parlamentu. Oko 3000 demonstranata sukobilo se sa policijom na ulicama čilanske prijestolnice Santiago u znak protesta zbog ceremonije organizirane povodom novog dokumentarnog filma u kome se veliča bivši diktator Augusto Pinoče. Policija je ispalila suzavac i upotrijebila vodene topove kako bi spriječila napredovanje demonstranata ka pozorištu u kome se nalazi više od 1000 Pinočejevih pristalica koji su došli da odaju počast bivšem diktatoru. 16 osoba je povrijeđeno, 14 policajaca i 2 novinara, dok je 25 osoba uhapšeno. Vlada Sebastiana Pinjere saopštila je da ne podržava odavanje počasti, ali da poštuje pravo da se ceremonija održi. Tokom vladavine Pinočea ubijeno je ili nestalo više od 3200 osoba, a istražitelji su uspjeli da dokumentuju oko 37.000 slučajeva mučenja i nelegalnog zatvaranja.
U eksploziji putničkog autobusa koja se desila na jugozapadu Pakistana u mjestu Mastong poginulo je četvero, a ranjeno više od 30 osoba, uključujući žene i djecu. Objavljeno je da su mnogi ranjeni bili u veoma teškom stanju kada su spasilačke ekipe sigurnosti stigle na mjesto događaja. Nadležna lica za sigurnost izjavila su da je uzrok eksplozije nepoznat.